Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod križa u Minskome polju u Lovasu obilježena je 20. obljetnica tragičnog stradavanja mještana. Toga dana 18. listopada 1991. godine velikosrpski agresor prisilno je odveo skupinu od 51 lovaskog Hrvata na čišćenje Minskog polja, pri čemu je 21 mještanin ubijen, a 14 ih je ranjeno. Odati počast poginulima i dati potporu mještanima došlo je izaslanstvo žena u crnom iz Srbije, čiji aktivist Miloš Urošević kaže kako Republika Srbija ne smije poricati zločine. U Lovasu je bila i Nataša Kandić, izvršna direktorica Fonda za humanitarno pravo. U Domovinskom ratu ubijeno je i poginulo 87 mještana Lovasa, odnosno 5,5% Hrvata koji su ondje živjeli do Domovinskog rata, a nestalima se vodi još 3 mještana. Pred Vijećem za ratne zločine Okružnog suda u Beogradu danas se nastavlja suđenje optuženima za zločin nad Hrvatima u Lovasu 1991. godine, za što su optužena 4 pripadnika tadašnje teritorijalne obrane, 4 pripadnika bivše JNA i 6 pripadnika paravojne postrojbe Dušan Silni.